U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Sve vas lijepo pozdravljam ovdje koji ste došli na svetu misu, kao i one koji nas prate putem valova radio televizije Marija Vizion, također i njih pozdravljam. A evo, mi danas započinjemo sveto misno slavlje, kajući se kao što i u Evanđelju danas sveti Petar priznaje: grešan sam čovjek, odlazi od mene. Ali ne, grešan sam čovjek, pomozi mojoj grešnosti, pomozi svemu onome na putu moga spasenja što će me dovesti k tebi. Zato se na početku ovog svetog misnog slavlja iskreno pokajmo za sve svoje grijehe, pokajmo se za sve ono čime smo uvrijedili svoga Oca Nebeskoga i svoga bližnjega. Ispovjedam se za griješi mnogo, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene Gospodinu Bogu naš. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj nam se. Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Gospodine, Tvoja nam je milost jedina nada,
a tvoja zaštita jedina sigurnost. Molimo te, snaži svoju obitelj neprestanim dobročinstvima, po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. One godine, kad umrije kralj Uzija, vidjeh Gospodina gdje sjedi na prijestolju, visoku i uzvišenu. Skuti njegova plašta ispunjahu svetište. Iznad njega stajahu serafi i klicahu jedan drugome. Svet, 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 Gospodin nad vojskama. Puna je sva zemlja slave njegove. Od gromka glasa onih koji klicahu stresoše se dovraci na pragovima, a dom se napuni dimom. Rekoh, jao meni, propadoh, jer čovjek sam nečistih usana, u narodu nečistih usana prebivam, a oči mi vidješe kralja, Gospodina nad vojskama. Jedan od serafa doletje k meni, u ruci mu žerava koju uze kliještima sa žrtvenika. Dotače se njome mojih usta i reče, evo, usne je tvoje dotaklo, krivica ti je skinuta i grijeh oprošten. Tada čuh glas Gospodnji, koga da pošaljem i tko će nam poći? Ja rekoh, evo me, mene pošalji. Riječ Gospodnja. Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, dozivljem vam u pamet evanđelje koje navijestih, koje primiste, u kome stojite, po kojem se spasavate,
ako držite što sam vam navijestio, osim ako uzalud povjerovaste. Doista predadoh vam ponajprije što i primih. Krist umrije za grijehe naše po pismima, bi pokopan i uskrsnu treći dan po pismima. Ukaza se Kefi, zatim 12-torici. Potom se ukaza braći, kojih bijaše više od 500 zajedno. Većina ih još i sada živi, a neki usnuše. Zatim se ukaza Jakovu, onda svim apostolima. Najposlije, kao nedonoščetu, ukaza se i meni. Da, ja sam najmanji među apostolima i nisam dostojan zvati se apostolom, jer sam progonio crkvu Božju. Ali milošću Božjom jesam što jesam i njegova milost prema meni ne bijaše uzaludna. Što više, trudio sam se više nego svi oni, ali ne ja, nego milost Božja sa mnom. Ili dakle ja ili oni. Tako propovijedamo, tako vjerujete. Riječ je Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, dok se oko Isusa narod gurao da čuje riječ Božiju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Spazi dvije lađe, gdje stoje uz obalu, ribari bili izišli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa, bila je Šimunova, pa ga zamoli da malo otisne od kraja. Sjede, te iz lađe poučavaše mnoštvo. Kada dovrši pouku, reče Šimunu, izvezi na pučinu i bacite mreže za lov. Odgovori Šimun, učitelju, svu smo noć se trudili i ništa ne ulovismo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše tako, te uhvatiše veoma mnogo riba, mreže im se gotovo razdirale. Maknuše drugovima na drugoj lađi da im dođu pomoći. Oni dođoše i napuniše obje lađe, umalo im ne potonuše. Vidjevši to Šimun Petar, pade do nogu Isusovi govoreći, idi od mene, grešan sam čovjek, Gospodine. Doista, zbog lovine riba što ih uloviše, bijaše se prenerazio on i svi koji bijahu s njime, a tako i Jakov i Ivan Zebedejevi sinovi, drugovi Šimunovi. I reče Šimunu Isus, ne boj se, osada ćeš ljude loviti. Oni izvukoše lađe na kopno, ostaviše sve i pođoše za njim. Riječ Gospodnja. Željni Isusove riječi, željni Božje riječi, željni blizine Božije, danas narod se gurao oko Gospodina da čuje, da osjeti to nešto što se događa u njegovoj blizini, a nije kao do sada. Nešto je puno jače, puno veće, puno značajnije. I mi smo danas ovdje došli na ovu svetu misu
da čujemo riječ Božiju, da se nahranimo riječju Božijom. Jer nam ona daje snagu, jer nam ona daje život, ona nas pomaže u ovom svijetu, ona nam daje ono nešto što nam je potrebno da se borimo protiv zla, protiv sebe, protiv svojih mana, protiv svega onoga što me udaljuje od Gospodina, ali da ostanem dosljedan svoga poziva. Naravno, danas Gospodin zove, evo čuli smo u Svetom evanđelju, zove Šimuna Petra da na poseban način kaže Gospodinu svoj da. Kakva je prva reakcija Šimuna Petra? Prva reakcija je njegova bila: odlazi od mene, Gospodine, nisam dostojan. Odlazi od mene, Gospodine, jer sam grešan. Isus ne reagira na to. Isus ne govori, ne komentira o toj grešnosti. Nego kaže: Šimune, pođi za mnom. Učinit ću te ribarem ljudi. Petre, što si do sada radio, što si do sada činio si u svoje ime. Činio si iz svoga zanata, iz svoga iskustva. To je tvoj talenat, ali sad ja stojim iza tebe. Sad ja te zovem i sve ono što činiš, činit ćeš u moje ime. Ne boj se. Ovo je jedna vrlo važna stvar. Ne boj se. Da. Ne znam po čemu se mjeri ta veličina čovjeka. Ne znam po čemu to biva značajno. Ne znam kako to ljudi u ovom svijetu promatraju i u biti koje imaju danas nekakve svoje mjere da izmjere koji je to čovjek velik. Vi znate da su se danas te nekakve moralne vrijednosti okrenule. Da više nije to ono što mi tumačimo kao u neka stara davna vremena. Nešto je sve drugačije, ali vjerujem da i danas nitko od vas neće cijeniti čovjeka koji sam sebe hvali, koji sam sebe uzdiže, koji sam svoju reklamu sebi pravi, nego nekako cijenimo ljudsku veličinu po onome kad čovjek zna koliko je slab, zna koliko je grešan. Ali istog toga čovjeka koji zna svoju grešnost cijenimo po tome što želi ispraviti sve ono što je pogrešno u njegovu životu. Cijenimo čovjeka onoga koji želi u svom životu biti bolji po svim nekakvim i pravilima Božijim i pravilima ljudskim, moralnim vrijednostima, crkvenim Božijim zapovjedima. Toga čovjeka cijenimo. Naravno, kako sam već spomenuo, danas Isus zove i mene i tebe. Zove svakoga od nas da ga slijedimo i da činimo ono što u svijetu trebamo činiti u njegovo ime, ne u svoje. Nije to naša pamet, nije to naša snaga, to je njegovo. Ako bit ću slobodan malo skrenuti sa ove teme evanđelja i povezati nečim što se dogodilo ovih dana u našem narodu. Svi smo mi gledali naše reprezentativce kako dolaze i slave. Ma to je bio veliki ponos. To je naš ponos. Mi smo se uzdigli preko toga. Gledali smo kako su uspjeli. Drago nam je bilo. Jer su oni predstavljali cijelu naciju. Oni nas, kako mi to volimo reći, nisu osramotili. Ali isti ti reprezentativci bili su pozvani. Dajte, dođite. Bili su pozvani od svoga izbornika. Ali sve to lijepo sada djeluje. Ali u tom trenutku kad su odazivali, bili su svjesni i pogreške, bili su svjesni i poraza. Bili su svjesni svega onoga što se može dogoditi na tome turniru. Bili su svjesni pohvala za uspjeh, ali bili su svjesni i kritika. Ali ipak, uza sve to idemo. Idemo učiniti što možemo. I učinili su što mogu. I evo sad znamo taj rezultat. A sad zamislite ovamo. Nas zove Gospodin. Kao što je i Petra zvao, i apostole zvao. Nas Gospodin zove. Odazivamo li se? Ili kažemo, nemoj Gospodine mene, ma nemoj, nisam ja dosadan, ma nemoj, grešan sam. Ili, ma što ja mogu učiniti u ovome svijetu? Ma što ja mogu učiniti u ovome svijetu? Ama ako te Gospodin zove, možeš.
jer je on uzate. On te blagosilja, on te šalje, on stoji iza tebe. To je snaga Božje riječi, to je snaga Božja. Ne mogu ja kao svećenik ili bilo tko od nas, vjernika, ne možemo privatizirati ovo. Ovo nije privatno. Ne stojim ja u svoje ime ovdje, nego u ime Krista. Sad možemo razmišljati kao što su i ono vrijeme razmišljali ljudi, pa zar nije neko bio bolji, zar nije neko bio pametniji, pa zar u vrijeme Isusovo nije bilo pismoznanaca ili oni fariseja ili oni koji su znali sve proroke na pamet. Bilo je, ali Isus izabire ribare. Isus izabire nekoga drugoga. Isus gleda drugačije. Zašto danas nema onih koji se odazivaju na poziv Božji? Zašto je sve to manje i manje u svijetu? Možda je jedna stvar tu najbitnija, a to je da ljudi možda više ne vide smisla u žrtvi. A Krist je pokazao na križu da upravo u tome leži spasenje. Da upravo u žrtvi na križu leži uspjeh, pobjeda. Pa hoćemo li se sada odmaknuti od Gospodina i reći, ma nemoj Gospodine, ili je li to naša jednostavno isprika? Ma nemoj Gospodine. Ma Gospodin zove one ljude koji imaju karakter, koji će u teškim trenucima reći, Gospodine, ja te slijedim. Kao što je to učinio i Petar, kao što su to učinili i svi apostoli, dajući svoj život za Krista u onom trenutku kad je to trebalo biti. Evo, ne mogu ne spomenuti i iz našega naroda velikoga sveca, kojega evo sutra slavimo, blaženog Alojzija Stepinca, koji je bio karakter, koji je sa svojom žrtvom, sa svojom odanošću Gospodinu postigao to što je postigao. Mogao je izbjeći, mogao je reći, u redu idem linijom manjeg otpora. Moglo je sve to drugačije biti, ali treba jednoga dana doći pred Gospodina. Treba jednoga dana njemu račun položiti. Što ću mu dati? Gospodin mi je dao talente i trebam ih upotrijebiti za se, ali i za svoje bližnje. Zato mi je Gospodin poslao u ovom svijetu. Zato me Gospodin zove. Isto kao što je Šimun imao dara za ribarenje. A nema veze što nisi ti književnik, filozof ili ne znam nešto drugo. Ti si ribar i takav mi trebaš, ali ću te učiniti ribarem ljudi. To je, Petre, tvoj poziv. Jer ja sada stojim iza tebe. Ne boj se. Govori i Petru, govori i meni, govori i svima vama. Ne boj se. Nemoj misliti da u ovom svijetu ne možeš ništa učiniti. Samo se sjeti da Gospodin čini, a mi smo ovdje ono što možemo učiniti. Mi smo ovdje pozvani kao njegove sluge. Sve ostalo će doći na svoje mjesto. I vratit ću se opet na našega blaženika, velikoga Alojzija Stepinca, koji ima dosta njegovih izjava, dosta njegovih pametnih rečenica, ali spomenut ću dvije. Kaže ovako: ili smo katolici ili nismo. Ako jesmo, tada se naša vjera mora očitovati na svim područjima našega života. Ne možemo biti katolici u crkvi, a na ulici živjeti po instinktu osobnog raspoloženja. Ovo nas poziva na ozbiljno razmišljanje kao katolike. Ili druga stvar, ako treba trpjeti, trpjet ćemo. Ako treba u zatvor, u zatvor. Ako treba umrijeti, i umrijet ćemo. Ali sotoni popustiti, to nikada. To je karakter. Toga čovjeka je Gospodin pozvao. Ovo je nama primjer što trebamo danas kroz sveto evanđelje činiti. Pa sjetimo se svetoga Pavla ili ti Savla, koji je progonio kršćane i na kraju kaže, ako smo pozorno danas slušali sveto evanđelje, kaže: ne činim ja to više, nego milost Božja sa mnom. Ne činim ja, nego milost Božja sa mnom. Budimo i mi toga svjesni. Svjesni svoga poziva, svjesni svoga dara u ovome svijetu. Nemojmo se bojati dati Gospodinu život, dati Gospodinu srce. Ne bojmo se. I on kaže: ne bojte se.
jer ne činim ja to više, nego on. Amen. I vjerujem u jednoga Boga. I jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božijega, rođen od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo. Sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. I njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I od Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se. Za Tvoju crkvu, raširenu po svem svijetu, da poslušna Duhu Svetom ide za svojim učiteljem i nikada ne skrene s pravoga puta. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za papu našeg Franju, sve biskupe, svećenike i đakone, da svoga učitelja nasljeđuju u potpunom predanju i povjerenju. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za ljude u politici, sredstvima društvenog priopćivanja i znanosti, da u svome radu budno osluškuju glas savjesti i rade za dobrobit svih ljudi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji su izgubili povjerenje u Tvoju dobrotu i ljubav, da ih pohodiš svojom milošću i vratiš i na put spasenja. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za ovu Tvoju zajednicu koja slavi Kristovo tajstvo spasenja, da darove koje od Tebe primila radosno daruje drugima ljudima. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da im po Kristovoj otkupiteljskoj žrtvi udjeliš milost oproštenja i uvedeš ih u svoje kraljevstvo. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Oče nebeski, usliši ove naše prošnje koje smo Ti uputili iz ove liturgije, to Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu.
Molimo da ova naša zajednička žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Gospodine, ti nam jelo i piće daješ za održanje vremenitog života. Molimo te da nam postanu i otajstvo vječnoga spasenja po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče svemogući vječni Bože. U tebi živimo, mičemo se i jesmo, svaki dan kušamo darove tvoje dobrote i već posjedujemo zalog vječnoga života prvine duha tvojega. Po njemu si Isusa od mrtvih uskrisio, te se čvrsto nadamo da ćeš i na nama ispuniti njegovo vazmeno tajstvo. Stoga s anđelima i arkanđelima, s pjestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nade uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvoje ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova.
Mi se zovemo i jesmo djeca Božija, zato puni pouzdanja i smijemo moliti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Krista, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan, tu niđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će dušu.
Pomolimo se. Bože, htio si da jedemo od jednoga kruha i pijemo iz jedne čaše. Daj da životom budemo jedno u Kristu i u radosti plodni za spasenje svijeta. Po Kristu Gospodinu našemu. Novi župni list je tamo na mjestu gdje inače bude, možete uzeti. U ovom tjednu nastavljamo redovito sa svim župnim aktivnostima kako je to po rasporedu i napravljeno. Ostale informacije pročitajte u župnom listu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.